otvorim hrvatske medije, pogotovo masonski pamfletić, kad ono kaže tragedija u Beogradu. Šta je, kakva tragedija, vrtim, čuda, jeli? A kad ono crvena zvezda igrala u Beogradu sa Makabijem iz Hajfe i nisu ušli u ligu prvaka jer su odigrali nerješeno i u 90. minuti sami sebi zabili gol i sveopća plakanja i čak tri teksta plače zvezda, plače ovaj što je zabio autogol, plače trener crvene zvezde na tiskovnoj konferenciji, pa se sve ko partijski sekretar pokriva pepelom, kaže možda ja nisam trener za crvenu zvezdu, možda mene treba otpustiti, plaču svi sveopće tragedije. Ali je u redu moguće mi smo ono, Dinamo je do 90-ih bio u posebno srdačnim odnosima sa Crvenom zvezdom, mnogi su savezni kadrovi bili u Beogradu, evo naš Franjo Tužman, pa svo troje djece mu se rodilo u Beogradu. To su posebne niti zbog kojih mi patimo jer je Crvena zvezda ispala, pa kaže izgubili su silne pare u toj ligi prvaka, jeli, pa se sad mi sekiramo ono što neki vlasnik crvene zvezde je ostao bez silnih para. Malo je neobično, naime UEFA je omogućila tim slabašnim klubovima ono da kroz kvalifikacije ipak uđu u ligu prvaka, zarade nešto novaca, pa onda... Po papirima Crvena zvezda je prvak Evrope, igrala je finale Kupa UEFA, ona bi trebala poje za doručak, taj Makabi iz Hajfe, a dogodilo se suprotno iako Makabi iz Haife postoje od 1913. Nije to sad bezveze klub. Igrali su oni ligu prvaka, igrali su oni neke evropske utakmice, pobjeđivali su. Drugo, treba znati danas, jeli, ljudi kupuju strance, pa su i neki bezvezni klubovi na izgled favorite pobjeđivali i tako dalje, pa je bilo, jeli, plakanja. Ali svejedno je vrlo neobično to da mi toliko patimo što je zvezda ispala i toliko se sekiramo zbog zvezde, a da nitko u našim hrvatskim medijima nije ni jednu jedinu riječ posvetio tom Makabiju iz Haife, pitao njegovog trenera koji je vjerojatno neki stranac što on misli, pitao ovog izraelskog nogometaša koji je dao taj prvi gol s 30 metara što on misli, vjerojatno je silna euforija u Izraelu, pa u tom Izraelu, u tom Makabiju, Hajfe su igrala dvojica hrvatskih igrača, jeli Nenad Pralija koji živi u Splitu pa ga se moglo nešto pitati, ili nazvati u Izrael Giovanni Rosa, Giovanni Rosso je najznačajniji, najpoznatiji nogometaš strani koji je igrao u Izraelu, koji je igrao baš u tom Makabiju, koji je i sad nekakva medijska zvijezda, pa da znamo jeli što se tamo događa ali ne mi ipak volimo zvezdu zvezda je naš klub mediji očito pretpostavljaju da većina hrvata zaista voli tu zvezdu i duboko pati zbog zvezde u krajnjoj liniji možda je to dokaz one teorije da smo mi dvije frakcije potpuno istog naroda i da govorimo dvijema e, različitim načicama potpuno istog jezika, a ja ću ovom prilikom spomenuti Miroslava Krležu, protiv kojeg i onako niko u Hrvatskoj ne smije ništa reći, koji je o Hrvatima i Srbima rekao sljedeće, Hrvati i Srbi su kravlja Balega, koju je kotač volovskih kola igrom slučaja prepolovio na pola, pa brate mili uživajte i evo, Stvarno je tragedija što je ta zvezda ispala od Makavija iz Hajfe.